protokol koji vjerujem da će puno pomoći i klubovima, ali naravno i pružiti još bolju sigurnost našim navijačima na stadionima, što svi naravno zajedno želimo, i mi evo kao savez naravno da ćemo raditi sve da potaknemo što bolju suradnju između klubova, naravno klubovi sa svojim navijačima, tako da evo danas smo se toga i potpisali ovaj protokol. Još jedan put se zahvaljujem i vjerujem da će ovo puno pridonijeti naravno boljoj i većoj sigurnosti na utakmicama Hrvatske nogometne lige, a naravno i Hrvatske nogometne reprezentacije. Tako toga evo, hvala još. Hvala mi je da pokazujete interes za jednu temu koja je stvarno važna. Radi se o tome da svi dionici onoga što povezuje nogometni sport, u ovom slučaju sigurnosni aspekt nogometnih utakmica, su već prije nekog vremena javno iskomunicirali da u sljedeću sezonu ulazimo na način da ćemo se još aktivnije angažirati oko osiguranja utakmica visokog rizika zbog iskustava i nedavnih i nekih drugih iskustava sa ovih utakmica. Činjenica je da je za normalno odvijanje nogometnih utakmica važan aspekt osiguranja. Vidjet ćete u ovom protokolu da su precizno propisane procedure koje će se morati poštivati na način da smo oko svega se zapravo dogovorili i sa Hrvatskim nogometnim savezom, sa klubovima u nogometu i sa njihovim sigurnosnim povjerenicima, dakle ljudima koji su u Hrvatskim nogometnim klubovima zaduženi za ovaj aspekt. Policija je ta koja brine o javnom redu i sigurnosti. Policija je ta koja zapravo odgovara za svaku vrstu javnog okupljanja. A nogometne utakmice, pogotovo neke, okupljaju desetke tisuća ljudi i zbog toga smo odlučili da u dogovoru sa svima napravimo jedan postupovnik koji će dati odgovore na sve ono što nam se pokazalo u praksi kao mogući izvor određenih nemira, nezadovoljstava, pa i fizičkih obračuna. Dakle, naš cilj je zajednički. Naš cilj je da stvorimo uvjete da bi ljudi slobodno dolazili na nogometne utakmice, da bi dolazili obitelji, kao što je to nekad bio slučaj i sa djecom, da se svi osjećaju maksimalno sigurno, i ono što je cilj, a dodatan cilj, a vidimo da se to lagano i ostvaruje, i nakon utakmice Superkupa i nakon prvog kola Hrvatske nogometne lige, je da i vi kao mediji, kao novinari koji prate sportska zbivanja, pišete, izvješćujete o sportu. Odnosno, reći ću, bio je godinama jedan trend da treba biti što manje uniformi na sportskim manifestacijama, da to mogu odraditi i klubovi, da to mogu odraditi i zaštitarske organizacije. To je funkcioniralo jedno vrijeme, međutim, u međuvremenu smo proživjeli dvije godine praktički lockdowna na razini Europe i ono što se dogodilo u Hrvatskoj nije puno različito od onoga što se dogodilo i u drugim europskim zemljama nakon lockdowna, kad smo i sami ste mogli svjedočiti slikama navijača koji ulaze na teren i u Frankfurtu i u Engleskoj. Imali ste vrlo kritične situacije sa nesagledivim mogućnošću, nesagledivih posljedica, primjerice na finalu Kupa Europske lige, ako ja to dobro